S jedne strane Fintić, s druge Stanić. Okupili su se igrači ovdje oko centra, a prvi će 11 terac izvoriti Dinamo i to upravo Matija Fintić. Baš njih dvojica će se sučeliti kao malo prije na centru sada i na udarcu sa 11 metara. Matija Fintić protiv Marina Stanića. Prva serija, prvi udarac u prvoj seriji 11 teraca. Duga koncentracija Fintića. I pogodio je gredu. Pogodio je gredu. Matija Fintić ostaje i dalje 0-0. Početna prednost za Hipolimač Elektro, ali naravno to tek treba sada potvrditi njihov izvođač. Ide tamo s brojem 3, Josip Ciprić. Ljevo nogi Ciprić protiv Dominika Kotarskog. I vara Ciprić, vratara Dinama. 1-0 vodi Hipolimač Elektra nakon prve serije. Vrlo sigurni Ciprić, a sada ide ponovno Dinamo. Sada za Dinamo ide Vinko Soldo. I Soldo vrlo smirano pogađa. I vara vratara Marina Stanića. Za Hipo Limač Elektru sljedeći izvođač Matijas Lamza. Lamza i Kotarski. I Panenku je sada prodao Lamza Kotarskom za potvrdu prednosti Osječke momčadi. Vrlo hrabar i odvažan, rekao bih, način izvođenja 11 terca, ali učinkovit po sredini vrata. Sada za Dinamo ide Nikola Moro. I pao je već unaprijed Stanić. Smireno pogađa Moro. 2-2, ali naravno Osjećani tek trebaju izvesti svoj udarac u ovoj trećoj seriji. Antonio Tomas će preuzeti tu veliku odgovornost. I Tomas također vrlo mirno, vrlo rutinirano izveden 11 terac. I dalje prednost za Hipolimač Elektru. Sada za Dinamo ide ovdje s brojem 14. Adrian Zenko, koji je ušao baš u posljednjim trenucima kako bi izveo 11 terac. Ne treba niti naglašavati kako ne smije pogriješiti Zenko i nije pogriješio Zenko. Također, vrlo siguran. 3-3. U četvrtoj smo seriji.
Zasad je, dakle, jedini pogriješio Fintić, koji je pogodio okvire vrata. Sada za Hipolimač Elektru Luka Dragojević. Dragojević i također nevjerojatno hrabro. Dragojević drugi put Panenkom, popularnom igrači iz Osijeka, realiziraju 11 terac. Pogledajmo još jednom opet po sredini gola. Vrlo hrabro i odvažno, rekao bih, u ovakvim napetim trenucima. I nova prednost za Hipolimač Elektru. Marijan Čabraja. Ne, to je bio s brojem 13. Branimir Kalajica, koji je pogodio bez problema i izjednačio rezultat na 4-4. I sada dolazi odlučujući trenutak. Sada Hipolimač Elektra ima udarac za pobjedu, za osvajanje kupa u juniorskoj konkurenciji. Marko Ilakovac, na njega je pala ta odgovornost. I ako pogori, bit će veliki heroj, uostalom kao i ostali njegovi suigrači. Ilakovac protiv Kotarskog. Duga koncentracija Ilakovac i pogađa Ilakovac i Hipolimač Elektra iz Osijeka je pobjednik hrvatskog nogometnog kupa u konkurenciji juniora. Kako iznenađenje se ovdje dogovorilo, poštovani gledatelji, na gradskom stadionu u Sisku i zahvaljujući vrlo hrabroj i odvažnoj igri, Osjećani ovdje osvajaju trofej i dolaze do najvećeg uspjeha u svojoj karijeri i u povijesti, kratkoj povijesti postojanja ovog kluba, odnosno bolje rečeno Akademije Krpan i Babić. Bio je Dinamo bolji tijekom 90 minuta, pritiskao je Dinamo, pogotovo u drugom poluvremenu, imali su plavi nekoliko prilika. Marin Stanić je bio sjajan, fenomenalan na vratima Hipolimač Elektre, a onda u toj lutri 11 teraca jedini je, ispostavilo se na kraju, pogriješio Matija Fintić, koji je u prvoj seriji pogodio okvir vrata. Gledamo sada kako je također smireno ovdje taj posljednji 11 terac izveo Marko Ilakovac. Nevjerojatna je bila mirnoća kojom su 11 terica pucali igrači Hipolimač Elektre. I veliko, veliko slavlje će to noćas biti u Osijeku. Pobijediti ovu generaciju Dinama predvođenu nizom hrvatskih reprezentativaca nije mala stvar. Dapače, to je veliki, veliki uspjeh, podvig, iznenađenje i, rekao bih, senzacija koju su ovdje u Sisku priredili mladi igrači Hipolimač Elektre. Sigurno će se za mnoge od njihovih igrača još pročuti nakon ovog velikog, velikog rezultata kojeg su ostvarili. A na kraju, eto, vratila im se ta njihova hrabrost, odvažnost. Na kraju, posljednju sekundu utakmice su dočekali, pa gotovo svi, rekao bih, jedva stojeći na nogama, ali došli su na kraju do tog velikog trofeja i do zlatnih medalja. Hipolimač Elektra iz Osijeka, dakle pobjednik kupa, a Dinamo ovaj put drugi, Dinamo ovaj put srebrni. Gledamo sada taj prvi udarac Matije Fintića, koji je pogodio okvir vrata. Ispostavilo se presudni promašaj, no rekao bih, Dinamo je svoju šancu za trofejom prije svega ispustio tijekom 90 minuta, kada barem jednu od mnogobrojnih prilika nisu uspjeli iskoristiti. Eto, poštovani gledatelji, slavljem Osječke momčadi Hipolimač Elektra privodimo kraju ovaj prijenos. Hipolimač Elektra je pobjednik juniorskog kupa Hrvatske za sezonu 2015-2016. Bolji
nakon izvođenja 11 teraca od zagrebačkog Dinama. Srdečan pozdrav!